Pa što se tiče cijena, dakle mi cijelo vrijeme vodimo politiku da one temeljne troškove za naše građane, a to su bili prije svega cijena energenata, plina, struje, naftnih derivata, mi smo ih i zamrznuli i limitirali već jako dugo vrijeme. I možemo slobodno reći da naši građani, a da ne govorimo o gospodarstvu, ne govorimo o općinama, gradovima, županijama, bolnicama, vrtićima, fakultetima, domovima za starije, svima koji bi inače imali narasle ogromne troškove za režije, da smo to spriječili. Istodobno, cijene proizvoda koje dolaze na tržište, mi smo vidjeli da je došlo u jednoj studiji i analizi Ministarstva financija, gdje god je vlada snižavala stopu PDV-a, posebno u nekim kratkim periodima ili u nekim iznimkama, nije došlo, nažalost, do smanjenja cijena proizvoda, trebalo jer to nisu mali iznosi, ako se PDV smanji s 25 na 13, 13 na 5, u nekim slučajevima čak na nulu. To znači da je država, odričući se dijela svoga prihoda u smislu poreznih prihoda, dala mogućnost da građani na kraju osjete to pojeftinjenje cijena u tom lancu između proizvođača, trgovaca, veleprodaje i tako dalje. Nije baš to uvijek tako bilo i mi smo u kontinuiranom nadzoru i od zaštite, odnosno udruga za zaštitu potrošača i od Ministarstva gospodarstva prate se te cijene. Ako vidimo da dolazi do itekako neopravdanog povećanja cijena, mi ćemo tražiti Ministarstvo gospodarstva da predloži neke mjere. Nije dobro da vlada čini sve, povećavajući i plaće, i sa cijelim konceptom porezne reforme, a da istodobno se dižu cijene više nego što to treba kad gledamo sada ukupnu kriznu globalnu situaciju. Što ne naglašavam, ni COVID, ni ruska agresija na Ukrajinu nisu problemi koji su nastali interno, to su vanjske krize, vanjski šokovi i horizontalni koji dugo traju i koji nameću ovakav kontekst, ali to zahtjeva puno odgovornosti svih aktera, pa i nadzora i pritiska u konačnici, one koji dižu cijene na opravdanje. Imamo i nove povećanje kamatnih stopa, gube li Europska unija možda bitku s inflacijom i možda kako će se to odraziti i na standard i na gospodarstvo, u konačnici možda i na investicije u Hrvatskoj? Pa što se tiče podizanja kamatnih stopa, to je reakcija Europske središnje banke koja je krenula prije sad već više od godine dana kao jedan od mehanizama da se malo poveća cijenu novca, ne bi li na taj način se djelovalo na smanjenje inflacije, smanjenje potražnje u konačnici, a na taj način i pridonijelo pokretanju trendova koje smo imali u prošloj godini. Što se Hrvatske tiče, mi smo vidjeli da nam je inflacija u padu više od 6 mjeseci za redom, što je dobro, ja smatram da će to tako se nastaviti i dalje. Rast gospodarski je bio visok, 2,8% prvi kvartal, i očekujem da će se on nastaviti u drugom kvartalu, u trećem osobito. Svi podaci koje dobijemo od Ministarstva turizma, HTZ-a, u pogledu turističke sezone kapitalizirat će osnaženi međunarodni položaj Hrvatske, to će se ovdje u Istarskoj županiji primjerice osjetiti itekako, i eurozona, i Schengen, i u smislu broja dolazaka, noćenja, prihoda od turizma. Ja vjerujem da ćemo na taj način nastaviti trend kontinuiranog rasta u Republici Hrvatskoj, čak i optimističnije, više od očekivanja koje smo imali. Tako da ovo što radi Europska središnja banka, pa je onda prate naravno i nacionalne i narodne banke, je normalno i uobičajeno.